Ovo je čudesno i nevjerojatno. Priča dolazi iz jednog ruskog samostana. U samostanu su živjele redovnice, a u priču ispričao jedan svećenik nakon smrti redovnice. Ona izrazila želju da se poslije njezine smrti ovo podijeli sa svijetom. Naime, ta redovnica je bila u tome samostanu posebna. Zbog svoje poniznosti i mira bila je omiljena. A dobila je jednu dužnost i to je trebalo obavljati svaki dan. Ukrašavati ikonu blažene djevice Marije cvijećem. Činila je to potpuno posvećena i radosna. Uživala je u tome. No Satana ju je napadao i kušao. Baš u to vrijeme, dok je časna sestra ukrašavala ikonu, dolazio je čuvar. Dolazio bi do redovnice, te bi njih dvoje pričali. Družili se, postali su si bliski. Redovnica, nažalost, zbog njega odlučila napustiti samostan, pobjeći s njim i osnovati obitelj. Tako je bilo, pobjegli su. No kada je krenula živjeti s njim, ubrzo njezini osjećaji su potpuno nestali. Redovnica je žalila zbog odluke. S njim nije bila sretna. Htjela se vratiti, ali nije imala snage. Trpjela je bol godinama. Kad je ovaj čovjek umro, otišla je do samostana, prošlo je 10 godina. Njeno lice sada je bilo izmučeno i bolno. Iskoristila je tu situaciju da ponovno pođe do samostana. Na ulazu u crkvu stala jedna časna sestra koju je prepoznala. Željela je znati koliko su je sestre osudile, pa je pitala tu sestru za sebe. Rekla je, prostite, znate li gdje je časna sestra? I rekla je svoje ime. I što joj se dogodilo? Sestra odgovorila, da naravno, ona je u kapeli. Mislila je krivo razumjela, pa ju je ponovno pitala. Ali pitam za jednu sestru koja ovdje radila prije 10 godina, ukrašavala ikonu blažene djevice. Sestra je s čuđenjem pogledala i rekla, pa da, eno, još uvijek to radi. Naša sestra je tu i ona i dalje ukrašava ikonu djevice. Šokirana odgovorom, kojeg nije očekivala, ušla u crkvu. Zaista, vidjela je časnu koja ukrašava ikonu. Otišla je do nje. Ona se okrenula, bila je to blažena djevica Marija, koja je kad ju je vidjela, skinula je habit i dala ga u ruke govoreći, evo kćeri, obuci habit i nemoj više griješiti. Redovnica je pala na pod i zaplakala. Od srama nije mogla podići glavu. S ove godine djevica Marija umjesto pale redovnice izvršavala njezinu dužnost kako bi prikrila njezin pad i kako ne bi sablaznila druge sestre. Sestra je sve ovo ispričala svećeniku. Nakon pokajanja ubrzo je napustila svijet, te je zamolila svećenika da ovo podijeli sa svijetom nakon njezine smrti. To je naša majka. Ljubav sve pokriva i majka to zna. Pokrivala je grijeh svoje kćeri da je drugi ne osude. Može li bolje? Ako vam se sviđaju epizode, molim vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način nam pomažete širiti Isusovu slavu. Od srca hvala na svakom komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje, jer na taj način nas YouTube prepoznaje i širi ove videe. Od srca vam svima hvala. Neka vas dragi Bog blagoslovi, vječno čuva, a za gor Gospe prati do vijeka. Amen. It's time.